Pričamo o domaćim aktualnostima. Dužnost predsjedatelja zastupničkog doma državnog parlamenta u narednih 8 mjeseci obavljaće Niko Lozančić. Tu je dužnost danas preuzeo od Milorada Živkovića u okviru redovne 8-mjesečne rotacije. Predstavnički dom državnog parlamenta u prethodnih 8 mjeseci održao je 17 sjednica i usvojio 38 zakona. Najveći uspjeh dosadašnji predsjedavajući vidi u ispunjavanju obaveza za ukidanje viznog režima. Dobijanje statusa mapa, doduše uslovno, ali mislim da je dovoljno veliki uspjeh, a mislim da je, po mom mišljenju, najveći neuspjeh ostanak kancelarije OHR-a. Lozančić očekuje da će Bosna i Hercegovina za vrijeme njegovog predsjedavanja dobiti bezvizni režim. Konstatira da slijedi izborni period koji, kako kaže, nije sretno vrijeme za parlament jer postoji poligon za stranačke predizborne aktivnosti. Volio bih da u narednom razdoblju donesemo zakon o popisu stanovništva, mislim da je to vrlo bitno. Volio bih da riješimo i da makar ono naravno razvoj rasteretimo tog pitanja državne i vojne imovine, jer je ono vrlo bitno za i naš status i dalji put ka NATO-u. Kako je istaknuto, šanse za izmjene Ustava više nema jer su izbori raspisani i nije moguće mijenjati izborna pravila. Ovo je posljednja rotacija na mjestu predsjedavajućeg predstavničkog doma u sadašnjem sazivu državnog parlamenta.